Pa evo, mislim da je bilo konstruktivno, prijateljski, okrenuto zaštiti budućnosti Bosne i Hercegovine, našem kandidatskom statusu i europskom putu. Naravno, razgovarali smo primarno, obzirom da je već kampanja krenula manje od 3 mjeseca do izbora, kako eventualno napraviti korekcije izbornog zakona kako bi se sve moglo korektno implementirati nakon izbora, a kako ispuniti 14 naših uvjeta, obzirom da smo se obvezali da ćemo to uraditi već davno, a da smo dobili unutar Europskog vijeća i puno poruka, ne samo od Europske komisije i Europske administracije, da naš kandidat se veže za ono što sami moramo odraditi. Tako da je to ispunilo naše razgovore. Ja se zahvalio gospodinu Varheli jer pokazuje jedan izražen interes već duže vrijeme da pokušamo napraviti korak. Vrlo jasno nam je stavio do znanja da uz sve to što prijatelji iz Europske unije žele pomoći Bosni i Hercegovini i našim narodima, da i mi sami moramo neke stvari uzeti u svoju odgovornost i brzo reagirati. Kako dolaze izbori brzo, ne smije nam se desiti zamka da nakon izbora nismo u stanju brzo implementirati izborni rezultat i implementirati, znači, uspostavu izvršne zakonodavne vlasti i izbjeći krize kojima na neki način teško odoljevamo zadnje 2 godine. Drugim riječima, onda imamo pravo sa optimizmom čekati naš kandidatski status do kraja godine. Razgovora će morati biti, ne da se može, ja mislim da se mora nešto učiniti. Zato postoje različite mogućnosti, nešto postoje već u parlamentarnoj proceduri što je završilo put u Domu naroda na jedan pozitivan način, a osobno mislim da koliko god da je malo vremena, mi trebamo iskoristiti to vrijeme i time izbjeći bilo kakve zamke koje nas čekaju nakon izbora. Drugim riječima, da možemo imati afirmativnu kampanju, okrenuti budućnosti bez bilo kakvih upada u neke nove probleme oko funkcioniranja Bosne i Hercegovine i pogleda na budućnost Bosne i Hercegovine, naš europski put. Kažem, najbolji način da napravimo jednu potpuno novu dinamičnu sliku oko kandidatskog statusa europskog puta je promijeniti izborni zakon i krenuti sa brzom uspostavom vlasti već nakon 2.10. ove godine.